Dobrodošli u Art School. Ova glazbena vježba usredotočena je na adagio, što u glazbenom smislu znači sporo, polako. To pretpostavlja da melodiju, glazbu i pjesmu treba izvoditi i svirati sporim i laganim tempom. U ovoj glazbenoj vježbi biti ćete pozvani da otkrijete, vježbate i izrazite adagio u poznatim melodijama i kompozicijama putem zadanih, ali i vlastitih izjava, kao i u zvučnoj priči. Iskoristit ćete priliku za upoznati se s tempom adagio, dobro ga razumjeti i osjetiti na opsežan način. Ova vježba ima kao cilj poticanje sposobnosti slušanja, koncentracije i reagiranja, kao i preuzimanja inicijative, razmišljanja i refleksije. Također poboljšava samoizražavanje, komunikaciju, maštu, kreativnost i volju za učenjem. Detaljne upute i inspirativne video primjere potražite u pisanom priručniku. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnika prijavite se na web stranicu Art School.